Pratite Vijesti i dobro vam večer. Članovi sindikata komunalne privrede Grasa još uvijek ne pristaju da se vrate na svoje radna mjesta i prekinu obustavu saobraćaja u Sarajevu. Insistiraju da odluka o imenovanju Hasana Bašića za direktora ovog poduzeća bude poništena. Kako bi ovaj problem zbog kojeg najviše ispaštaju građani što prije bio riješen, u vladi kantona Sarajevo nastavljena je sinoćnja vanredna sjednica. Premijer Suad Zeljković naložio je Grasu da saobraćaj u potpunosti bude uspostavljen, a pojedinci ili grupa koja je do ovakvog razvoja situacije bude kažnjena. U suprotnom, na ulice Sarajeva izaći će drugi prijevoznici. Ukoliko se situacija ne bude stabilizovala, u narednom periodu razmotrit ćemo uvođenje drugih operatera sa jednim ciljem da se osigura funkcija javnog prijevoza građana kantona Sarajevo. Mi napravimo štrajk, oni kažu da vidimo šta je bilo. Prvo nas malo naruže, a onda kažu da vidimo šta je bilo. Pa i mi objasnimo kad sve ste u pravu, mi to nismo znali. Dajte papir, potpiši se sporazum, stavi peče, dođe ovdje, proradi tramvaj, trolejbus i sve se zaboravi. Ja opet nemam ovjerenu zdravstvenu knjižicu, ja opet ne dobijam platu, meni se ne uplaćuje zdravstveno, penzijono. A nakon informacije o štrajku, Centrotrans Eurolines povećao je broj autobusa na pravcu Ilija Švogošća Sarajevo, na kojima ova kompanija već ima registrirane redovite vožnje. Od vlade očekuju da im zvanično odobre linije gradske vožnje budući na raspolaganju imaju 10 autobusa i 10 minibusa koje odmah mogu staviti u funkciju prijevoza građana. A pitali smo građane što oni kažu, mišljenja su podijeljena. Imaju pravo, moraš nešto uraditi za sebe, a mislim, naravno da nema efekta. Građana zaslužuju. Mislim da su dobili dovoljno sredstava od kantona, da nema razloga za ovih štrajkova. Građani ispaštaju. Ljudi imaju redovno plaće, topli obrok, prevoz, šta još treba? Kad bi se ja pitao, kad bi bio nekakav vlast, ja bi sve one ljude koji su u ovom trenutku dali štrajkuju, svima dao otkaz, a mlade ljude zaposlio. Republički odbor Sindikata obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske održat će sutra u Banjoj Luci vanrednu sjednicu posvećenu odluci o štrajku i instrukciji Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske da se radnici i članovi sindikata potpisom izjasne da li će štrajkovati. Sindikat je osudio ovu, kako navode, nezakonitu i nedemokratsku instrukciju ministarstva koja je upućena direktorima osnovnih i srednjih škola u Republici Srpskoj u vezi sa najavljenim štrajkom 21. siječnja. I sindikata ističu da je riječ o pritisku na zaposlene u osnovnim i srednjim školama, te da pravo na takav zahtjev nema ni ministarstvo ni vlada Republike Srpske. Iako se jučer očekivalo da će biti postignut sporazum između vlade Zapadno-Hercegovačkog kantona i sindikata prosvjetnih radnika osnovnih i srednjih škola, to se nije dogodilo. Sindikati traže da vlada povuče svoju odluku o štednji. Predsjednik sindikata Ferdo Musa izjavio je da vlada nudi i dalje istu visinu toploga obroka, međutim prosvjetni radnici ne pristaju na smanjenje plaća što im je ponuđeno. Skoro pa usaglašen sporazum prosvjetara i vlade Zapadno-Hercegovačkog kantona nije potpisan. Nastavnici i profesori ostaju pri svome, a to je da se na njima ne štedi. Vlada je nudila drugi način štednje, znači ne kroz topli obrok i ovo ostalo. Koji je to drugi način štednje koji vlada nudi? Kroz rezanje plaća. Naši svi napori bili su usmjereni ka tome da učenici idu u školu, da se ne remeti taj nastavni proces, da se ipak vode računa o pravima i potrebi djece da krenu. Nastave nema u ponedjeljak za 15.000 osnovaca i srednjoškolaca kada se nastavljaju pregovori. Ono o čemu će svakako biti riječ je da se intenziviraju razgovori o usuglašavanju i potpisivanju novog kolektivnog ugovora kojim bismo sve te dvojbe koje danas imamo konačno i riješili. Sindikati predlože članove za nekako radno tijelo koje bi na njemu radilo. Dakle, i to je jedna od točaka koju mi svakako namjeravamo i koju prihvaćamo jednako kao i oni. U tekstu sporazuma predviđen je i rok za potpisivanje novog kolektivnog ugovora. Taj rok bi trebao biti najdalje do 15. travnja. Premijer Ćosić dodaje kako je također nerealan zahtjev sindikata, a to je da im se uplate doprinosi za 3 godine, što je obaveza koju prethodna vlada nije ispoštovala.
I danas bilježimo brojne reakcije na odluku Vijeća ministara o uspostavi četvrtog kanala u okviru javnog RTV sustava koji bi bio na hrvatskom jeziku. Predsjednik HDZ-a 1990. Božo Ljubić kazao je kako uspostava RTV kanala na hrvatskom jeziku ne bi trebala nikome smetati, jer to ne može biti na štetu vitalnih nacionalnih interesa bilo kojeg naroda u Bosni i Hercegovini. To je prvi mali korak ka uspostavi ravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini u domenu javnih elektroničkih medija, no put do uspostavljanja RTV kanala na hrvatskom jeziku još je dalek, kazao je Ljubić. A Upravni odbor udruge BH Novinari pozvao je uposlenike u tri javna servisa da se suprotstave, kako kažu, nezakonitom rušenju sistema u kojem funkcioniraju njihovi mediji, a zastupnike u parlamentu Bosne i Hercegovine da odbiju raspravljati o formiranju RTV servisa na hrvatskom jeziku prije uspostave korporacije i okončanja procesa digitalizacije. Kako ističu, odluka o kanalu na hrvatskom jeziku donesena je bez odgovarajućih suglasnosti resornog ministarstva prometa i komunikacija, ministarstva financija i trezora, kao i ureda za zakonodavstvo, čime su ponovno dovedeni u pitanje vladavina prava i sloboda izražavanja u Bosni i Hercegovini. A po svemu sudeći, teško je danas biti povratnik srpske nacionalnosti u mjesto Klepci kod Čapljine. Ova konstatacija prije svega se odnosi na mlađe stanovništvo, koje izuzev pojedinačnih slučajeva skoro da se ovdje nije ni vratilo. Od prijeratnih 180 obiteljskih kuća obnovljeno je tek njih 30-ak i tu žive uglavnom starije osobe. Posla nema, a Klepci, iako smo u 21. stoljeću, nemaju čak ni vanjsku rasvjetu. Slobodanka Čukteraš među prvim je povratnicima u naselje Klepci kod Čapljine. Vratila se prije 12 godina zajedno sa mužem koji je u međuvremenu umro. Živi od penzije. Izuzev donacije za obnovu kuće, druge pomoći nije imala. Kaže, živi se teško, ali mora se. Nikad nikakvu pomoć nismo dobili. Ono, neko dobio motor, neko dobio frezu, neko dobio onaj pilu za pilanje drva, mi to stvarno nikad ništa nismo dobili. Čak ni sudoperu. Od prijeratnih 180 kuća obnovljeno je njih 30-ak. Pretežno žive stari, mlađi se mogu na prste prebrojati. Život je razlog što nema u šta živiti, nema šta raditi, a da bi recimo imao ovdje svak zemlju, da bi radio zemlju, mora imati bar 10.000 maraka da krene. A to nema niko da se vrati pa da počne. Kada je u pitanju pomoć od Republike Srpske, kaže... Nikada, ni čovjeka nema li pomoć da nam pruži ruku. Nikad. Ističe da se može zajedno živjeti, ali da se vlasti moraju više angažovati na pomoći egzistenciji. Za sve dobro ovdje zahvaljuje Peri Previšiću, koji već 12 godina pomaže povratnicima. Previšić je na čelu mjesne zajednice, koja nema sredstava za konkretniji vid pomoći. Povjerenstvo mjesne zajednice i mještani Klepaca su izričito bili i tražili, odnosno baš za populaciju srpskog naroda koji ovdje žive, da pokažemo jednu dobru volju i da pokažemo jedan dobar čin da oni mlađi, a vrlo je malo njih koji se vratili, da njima omogućimo, znači, uposlenje neko. Nažalost, do danas to se nije desilo. Iz općine ističu kako se stvara ambijent za investiranje i otvaranje novih radnih mjesta. Nešto se malo otvorilo u ovoj prošloj 2012. godini. U 2013. godini ja očekujem otvaranje još novih radnih mjesta. Što će biti prilika i za povratnike. Žalosno je da Klepci nemaju vanjske rasvjete. Obećano nam je bilo i za stari dio Klepaca, znači za ove ljude ovdje koji žive, i rasvjeta i puno nečega toga. Do danas se to nije realizirao. Naravno da ima još posla što se tiče infrastrukturnih projekata, znači ulična rasvjeta konkretno u naselju Klepci, doduše ne samo u naselju Klepci, nego i u nekim drugim. Slobodanka poručuje, problema nikada nismo imali, ali pomozite mladima da se vrate, da rade i žive od svoga rada. Skupština Srbije raspravlja o prijedlogu rezolucije o Kosovu i Metohiji. U tijeku je sjednica vlade koja raspravlja o amandmanu DS-a koji podrazumijeva da se u tekst rezolucije ugradi izvorna platforma predsjednika Nikolića, jer su to prihvatili Srbi s Kosova. Međutim, to bi značilo i prekid tehničkog dijaloga s Prištinom, što je u suprotnosti s ranim stavovima DS-a, ali i Brisela. Ovo je fundamentalna promjena političkog odnosa prema pitanju dijaloga u Briselu i prema čitavom nastavku daljeg političkog procesa, i zbog toga je neophodno da se vlada Srbije izjasni o ovom predlogu. Demokratska stranka ne menja politiku, ona je rezolutno i apsolutno protiv platforme predsjednika Nikolića, ali je red da vlada se ne stidi stava koji je odbijanje platforme predsjednika Nikolića
i da to u javnosti pokažu. Još uvijek nije rasvjetljena pozadina eksplozije koja se dogodila preksinoć na autobuskoj stanici u Zagrebu. Svjedok i žrtva eksplozije neslužbeno je i glavni osumnjičeni za podmetanje eksplozivne naprave. Policija je na svakome koraku, a promet na mjestu eksplozije još nije normaliziran. Hrvatski premijer uvjeren je da je situacija pod kontrolom. Isto to tvrdi i zagrebački gradonačelnik. Ipak građani su i dalje u strahu. Pa evo, policija u ovom trenutku još uvijek nema osobu za koju bi rekli da ima status osumnjičenika. Naravno, i dalje se intenzivno radi na oba događaja, odnosno obe eksplozije, i to ostaje prioritet postupanja policije. Apsolutne sigurnosti nema, ali čvrsto sam uvjeren da će Zagreb i Hrvatska ostati ono što su bile sve ove godine i za vrijeme rata, i za vrijeme moje mladosti, i za vrijeme mladosti oni koji su stariji od mene, a to je siguran grad u kojem se živi dobro, otvoreno i kvalitetno. I da se tu ništa neće promijeniti, a prve naznake su da i je tako i da će ostati tako. Protivnici istospolnih brakova pripremaju se za sutrašnje prosvjede u Parizu. Oni se protive planu francuskog predsjednika François Hollande da legalizira istospolni brak i omogući takvim parovima usvajanje djece. Ukoliko se ovaj zakon usvoji u parlamentu, Francuska bi bila 12. zemlja u svijetu koja priznaje istospolni brak. Princip filijacije zakonskog odnosa između roditelja i djeteta će se promijeniti. Više neće poticati od muškarca i žene kao prirodne spone, nego sa zakonskog gledišta od dva muškarca ili dvije žene, što je protuprirodno. U tome je problem. Zbog toga se ovaj zakon ne bi trebao implementirati, nego drugačiji koji priznaje brak, ali ne uključuje razmnožavanje. Ukratko, priznanje istospolne zajednice.